To je nemilost za HRT. Dakle, članak 43 zakona HRT-u glasi: kada HRT obavlja djelatnost kao javnu službu u skladu s ovim zakonom, radnici HRT-a nemaju pravo na štrajk, što se pobliže uređuje općim aktom HRT-a ili kolektivnim ugovorom. Kao prvo, utvrdili smo da Ustav jamči svima pravo na štrajk, a da se u oružanim snagama i između ostalog javnim službama zakonom može ograničiti pravo na štrajk. Prema tome, ne može se kolektivnim ugovorom, ne može se aktom ravnatelja ograničiti, već isključivo zakonom. Norma nije jasna niti predvidljiva kad HRT obavlja javnu službu, da li svi djelatnici, na primjer frizeri, kostimeri i sl. Kad ne obavlja javnu službu, prema tome ne može to biti prepušteno kolektivnom ugovoru i aktima ravnatelja, to je protivna vladavini prava, iz tih razloga smo taj zakon ukinuli i ta odluka donijeta je jednoglasno. Evo ga, dame i gospodo, nadam se da nisam bio predugačak, izvolite, otvoren sam za sva vaša pitanja, prvenstveno u vezi ovog, a nakon toga, kao što sam rekao, pitajte sve što god želite.